Može li Možemo ponoviti uspjeh koji je tu ostvario u Zagrebu? Mislite li da je zadnjih nekoliko godina Možemo doprio i do drugih građana u drugim dijelovima Hrvatske? Gdje mislite da se trebate najviše, kako reći, mobilizirati građane? U kojim dijelovima Hrvatske? Koji su županije? Pa dakle, u svakom slučaju, da, mi sada imamo birače u svim dijelovima Hrvatske i to nam je izrazito drago, imamo i jake lokalne grupe u različitim dijelovima Hrvatske. Apsolutno smo sigurni da posebno ovim načinom izlaska na izbore ćemo motivirati velik broj onih birača koji možda nekad ostanu i doma, jer im nije jasno kome točno daju glas. Naša poruka je, dakle, sa nama znate točno kome dajete glas, kao što i znate unaprijed, evo godinu dana unaprijed, ko jesu, a ko nisu prihvatljivi partneri za sastavljanje vlada, i mi smo tu, i inače to znate, konzistentni, tako da svaki naš potencijalni birač i biračica unaprijed znaju, dakle, za što i kako glasaju. Druga stvar, što se tiče samog rada na terenu, apsolutno, naravno, moramo raditi jednako u svim dijelovima Hrvatske. Jako nam je važno da oni dijelovi Hrvatske koji nisu dovoljno reprezentirani kroz ljevicu i kroz lijeve vrijednosti u sljedećem mandatu Sabora budu. To se prije svega, ja bih rekla, odnosi i na područje Slavonije, i na područje Korduna, Banije, pa i Like, dakle, gdje zapravo smo tradicionalno imali malo zastupnika sa lijeve strane, a koji bi na drugačiji način sagledavali razvojne perspektive tih dijelova Hrvatske. Izuzetno je bitno da se razvojne perspektive tih dijelova Hrvatske počnu sagledavati cjelovito, da uvidimo koliki doprinos mogu zapravo te regije dati ukupnom razvoju Hrvatske i koliko je važno da ih ponovno učinimo atraktivnima za život. HDZ to nije napravio. HDZ je te dijelove opustošio, posljedice su ogromna depopulacija i nedostatak bilo kakve kvalitetne infrastrukture za život. Mi to ozbiljno želimo mijenjati.